Danas smo organizirali druženje učenika i njihovih baka i djedova povodom Dana dobrih djela 3.4. koji se obilježava po prvi puta u Hrvatskoj, a mi smo se priključili sa akcijom u kojoj smo uključili naše bake i djedove. Želimo se s njima danas družiti, crtati, bojati, igrati društvene igre, evo vidim da ih se jako puno uključilo, pripovijedati priče, sportsku radionicu na školskom igralištu koju će učitelj Silvija organizirati, pa ćemo se malo aktivno baviti sportom bake i njihovi unuci i informatička učionica u kojoj će učiteljica informatike pokazati neke trikove na društvenim mrežama i na internetu za bake i djedove. Evo, ove godine po prvi puta se u Republici Hrvatskoj obilježava taj dan, pa se naša škola odlučila odazvati na poziv Agencije lokalne demokracije. Likovna radionica danas radi takozvanu salvetnu tehniku ili dekupaž. Ukrašavamo pisanice za Uskrs, lijepimo dijelove salveta na podlogu i izrađujemo prekrasne suvenire koje će učenici na kraju sa svojim djedovima i bakama moći ponijeti kući, okititi svoju granu uskrsnu i uživati u svom radu. Koji je cilj ove radionice? Cilj je da se zajedno djede i bake podruže sa svojim unucima, da razvijamo tu kreativnost, zajedničku suradnju, potičemo znači kreativnost obostrano. Eto, drago mi je što sam danas bila na ovoj radionici, što sam se sjetila svojih đačkih dana i vremena kad sam ja bila u dramskoj grupi, imala 10 godina, glumila isto kao što glume ova djeca sada koja su stara 10 godina. Imam 56 godina i sjetila sam se predstave Plava boja snijega koju smo glumili u ovoj osnovnoj školi. Pa evo, ja sam došla kao baka ovdje i stvarno sam se iznenadila koliko je to prekrasno bilo. I u tom kratkom periodu koliko smo mi uspjeli se uvježbati, baš smo se složili, probali i ispala je stvarno jedna slatka predstava. Baš bi voljela kad bi se to nastavilo da se svake godine nađemo tu i da se podružimo s našom dječicom.